Dragi svi sugrađani grada Slunja koji ste danas došli ovdje prije svega podržati naše hrabre odgajateljice i radnice iz dječjeg vrtića Slunj. Ja molim jedan veliki pljesak za njih. Veliki pljesak i za našu sindikalnu povjerenicu Josipu Kovačević koja je cijelo vrijeme izdržala sve pritiske i manifetluke kojeg se dosjetila gospođa Puškarić. Mi okupljeni ovdje, samo predstavnici sindikata iz različitih gradova, sindikalni povjerenici, roditelji, došli smo reći gospođi Puškarić da ovo nije borba protiv nje, ovo nije borba protiv HDZ-a, dosta je bilo, gospođo Puškarić, borbi u Hrvatskoj pa i u ovom gradu. Ovo je borba za djecu, za roditelje i prava radnika koji im pripadu zakonima. Nažalost, sve ovo vrijeme, 14 godina, ove radnice u dječjem vrtiću pokušavale su same doći do ostvarenja svojih zakonom zajamčenih prava. Nisu uspjeli dok se nisu sindikalno organizirali. I zato ovo što su sada kao dobili gradonačelnice, niste im dali vi, ovo im je izborio sindikat čiji su oni članovi, ovo je naša pobjeda. Gospođa Puškarić, gospodin Katić imaju veliki problem sa sindikatima, ali vjerujte mi, ovaj sindikat nećete razbiti unatoč svim vašim odlukama, jer ljudi ovoga grada, roditelji ovoga grada poslali su vam poruku. Što ćete sada, gospođo Puškarić? Pozivali ste roditelje i odgojitelje, huškali jedne protiv drugih, govorili, išli na emocije da nemaju empatiju za djecu. Ti roditelji su danas ovdje. A gdje ste vi, gospođo Puškarić? Ne želim se ni okretat, možda je neka kamera, možda je neko na prozoru i na to smo se navikli. Ali ovdje mora biti jasno da ove ljude sindikat nije izdao, izdala ih je gradska vlast i to je najveći porast ovog grada. Zato pozivam iduće godine kad budu lokalni izbori, sve vas koji ste sugrađani, koji cijenite rad ovih radnika u dječjim vrtićima, osudite ovakvo ponašanje jer one se nisu borile za veća prava, nego samo za ono što im pripada. Pokušali ste im uništiti dostojanstvo, pokušali ste razbiti sindikat, no međutim, zbog njih sami, zbog podrške svih ovih predstavnika ovdje, one su uporne i izdržat će sve pritiske. A sad vas pitam i okrećem se. Nakon emisije Provjereno, gospođo Puškarić, spavate li mirno? Na vašem mjestu i ja bi se sramila i ne bi se pokazivala. Možda bi ja bila iza ovih zavjesa, ali ja mogu vama pogledati u oči. A kako ćete vi pogledati u oči svojim takozvanim curama koji cijelo vrijeme govorite, koje nisu vaše vlasništvo, nego radnice koje traže svoje prava? Sramite se! Bilo bi zanimljivo znati, iako znamo, uvijek ima neko koji javljaju, ima neki koji podržavaju sindikate za razliku od vas. Jeste li uspjeli objasniti, gospođo Puškarić, na sjednici gradskog vijeća, gdje ste potrošili uzaludno novce na odvjetničke troškove jer ste izgubili sud na županijskoj razini, na Vrhovnom sudu ste izgubili, štrajk je zakonik.
Jeste li objasnili na što ste potrošili novce? Umjesto na plaće radnika svih ovih godina potrošili ste na sudske pristojbe. Sramite se! Dragi roditelji, sad se obraćam vama. Ja znam da ste vi sve ova 4 tjedna, evo sad i 5. tjedan, podrška ovim kolegicama. Ja vam se u ime sindikata zahvaljujem, jer vi svakodnevno svjedočite njihovom kvalitetnom odgojno-obrazovnom radu, njihovoj brizi za djecu. A da li znate da ovaj grad nema zaposleni niti jednog stručnog suradnika, ni pedagoga, ni psihologa, logopeda, ljudi, nema ni zdravstvenog voditelja? Da li znaju građani ovog grada koliko su djeca ugrožena? Za sudske troškove ima, za gubitak sporova ima, ali za zapošljavanje nema. Uvjeravam vas da nije bilo borbe ovih ljudi i ovog sindikata, one ne bi dobile ono što im je jučer izglasano na gradskom vijeću, a to je da će konačno imati osnovicu, koeficijente iz uredbe i da će biti konačno na razini zakonskih plaća koji pripadaju. To je najveći uspjeh ove borbe. Gospodine Plenkoviću, vama možemo samo poručiti da nastave vaši stranački kolege ovako vješto, misleći da je vješto, izbjegavati potpisivanje kolektivnih ugovora, socijalni dijalog sa sindikatima, da nećete 2030. moći imati svako dijete smješteno u vrtić. To jest, možda s obzirom na razinu kapitalnih ulaganja i hoćete, ali nećete imati struku. Sad ih nedostaje 5000, zbog ovakvih pojava nećete imati struku da odgajaju djecu bilo kojeg grada, pa ni grada Slunja. Drage kolegice, radnice Dječjeg vrtića Slunj, vi koji ste u štrajku, vi radite sa djecom najosjetljivije dobi. Vi ulažete u njihovo odgoj i obrazovanje. Vi trebate biti oslobođene bilo kakvog straha, bilo kakvog pritiska, da možete biti kreativne. Jedina vaša sreća, za razliku od kolegica u Biogradu, je da su ti pritisci bili mali, ali znamo mi da su se i oni događali, ali na njihovu žalost, a našu sreću, nisu uspjeli razbiti vaše jedinstvo. I još jednom da ponovimo, gospođo Puškarić, kršite državno-pedagoški standard. Spavate li mirno? Kršite Zakon o predškolskom odgoju i obrazovanju. Spavate li mirno, gradonačelnice? Kršite Zakon o radu. Spavali ili ne? Bdjeli svaki dan pred prozorom iza zavjesa. Mi odustati nećemo. Dali ste ljudima zakonske plaće, ali niste dali iz svog džepa, njima to pripadaju, i prestanite u ovom gradu biti bahati poslodavci, neosjećajni ljudi. Jer za takve poslodavce radnici, vjerujte mi, neće raditi. Obnavljate vrtić. Šta će vam, gospođo Puškarić, kad nećete imati ljude koji će u njima raditi? Urazumite se, odgoj i obrazovanje je pravo, a ne dar. Upamtite to i vjerujte mi, naši prosvjedi u Biogradu, Vrsaru, Slunju, naši radnici ostaće uporni. Ovo je naša pobjeda i možete govoriti što god hoćete, ali zasluge za ove plaće pripadaju ovom sindikatu i borbi ovih radnika. A vas pozivamo
da razmislite o svemu, jer u konačnici može vam se dogoditi da zbog svega ovoga, a ovo nije mali period, 5. tjedan je štrajka, da vam ljudi daju otkaz i ode. A onda ćete vi i gospodin Katić možda moći podijeliti novce na neke druge bakanelije. Dok god smo udruženi, dok god smo zajedno, niko nam ne može ništa. Hvala vam, od srca vam hvala. Prije svega, nećemo o štrajku, Božica je dovoljno rekla. Zahvaljujem se našim roditeljima što su nam svo ovo vrijeme našeg štrajka bili velika moralna podrška i dizali nas kad je najteže. Hvala građanima grada Slunja koji su danas došli i koji su nas svih ovih dana podržavali i zastupali naša prava. Hvala našim dragim kolegicama, odgojiteljima iz cijele Hrvatske i svim ostalim sindikatima koji su nam pružili podršku. Da nismo stupili u štrajk, ne bi ostvarili svoja zakonska prava, čekali smo 14 godina da nas poslušaju, a čekali bi još i sljedećih 14. Žalosno je da u današnje vrijeme radnici svoja zakonom zajamčena prava moraju tražiti štrajkom jer osnivači nemaju sluha. Zato vam svima zahvaljujemo na strpljenju i razumijevanju u borbi za naša prava. Hvala vam. Evo, drage kolegice, kolege, dragi građani grada Slunja, dragi policajci koji nas ovdje čuvate, i vi ste članovi sindikata, pretpostavljam, imate najveći sindikat unutar naše sindikalne središnje, Sindikat policije Hrvatske, znam da ste na našoj strani. Nakon Božice, vaše predsjednice, nakon njenih emotivnih poruka, kako vama, tako i gradonačelnici grada Slunja, teško je nešto puno dodati. Ali jednostavno, nakon i onog prosvjeda koji smo imali prošli tjedan u Beogradu na moru i ovog danas, ja mogu doista, na tragu i svog dugogodišnjeg iskustva reći, da ste vi najborbenije radnice koje sam ja u svojoj sindikalnoj karijeri sreo. I doista, nemam kapu na glavi, ali evo ima Božica, skidam vam kapu do poda. Skidam kapu do poda. Kada smo prošli tjedan došli u Beograd, sve kolegice, a ima ih dosta ovdje koji su bile i u Beogradu, znate što nas je dolje dočekalo? Kao da smo došli u Auschwitz, kao da smo došli u neki konclogor. Ali ne da se nas ogradi, nego su se oni ogradili. Oni su sebe ogradili, ne samo onim željeznim ogradama, nego su se ogradili i sa onim podrugljivim, bezobraznim transparentima, banerima, koji su optužili ne samo vašu predsjednicu, optužili su vas, radnice, odgojiteljice, odgojitelje, optužili su radnike u Hrvatskoj. I mislili su da će to samo tako proći. Tada sam rekao, reći ću i danas. 90-ih smo se borili za ovu Hrvatsku koja ste vi, a nismo se borili za ovu Hrvatsku koju su oni. Nismo se borili za onu Hrvatsku koja je gore na Markovom trgu, koja je danas trenutno u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici gdje sjeda vlada. Nismo se borili za tu Hrvatsku, jer to je Hrvatska iz onih vremena prije 90-ih. Dakle, prije 90-ih se nije znalo za kolektivni ugovor, a oni danas ne znaju za kolektivni ugovor. Oni danas ne znaju što je kolektivni ugovor. Oni danas ne priznaju kolektivni ugovor, ne priznaju vama vašu borbu za kolektivni ugovor.
Dakle, to nije interes nekoliko cura iz Zagreba kao što je predsjednik gradskog vijeća ovdje rekao. To je interes radnika u Hrvatskoj, to je interes radnika u Europi. Svi oni koji danas, a posebice gospodin Plenković, koji je nakon onog prosvjeda u Biogradu imao priliku, odnosno ja sam iskoristio priliku da ga uhvatim na 5 minuta i da mu pošaljem poruku radnica iz Biograda, iz Slunja, iz Vrsara, da ga podsjetim da su ga radnice iz Biograda isto tako na neki način upozorile u Zadru na ono što trenutno ove 3 gradske vlasti čine. I što mislite što mi je obećao? Da, riješit ću to. Evo vidite kako je riješio jučer na sjednici gradskog vijeća, gdje upravo članovi njegove stranke su rekli ne kolektivnom ugovoru, rekli su ne sindikatu, rekli su mi ne priznajemo temeljno ljudsko građansko pravo, sindikalno pravo da radnici se mogu organizirati i da mogu zajednički dogovarati svoja prava i obaveze. E to neće, gospodine Plenkoviću, proći u ovoj Hrvatskoj. Vi koji danas ste možda negdje na terenu, vi koji danas ste u kampanji i danas poručujete hrvatskim građanima da upravo vaša stranka treba zastupati hrvatske građane u Europi. Ja vas sad u ovom trenutka pozivam, što je rekao prethodno moj kolega, nazovite gradonačelnicu Slunja, nazovite gradonačelnika Biograda, ako imate toliko stranačkog autoriteta, ako imate toliko morala, i recite im, gospodo, ne trebate vi nikome popustiti, vi trebate samo poštivati ustavno pravo hrvatskih građana. I zato, drage moje kolegice, ne bojte se, još jednom, ne da vam se ja zahvaljujem na vašoj upornosti, zahvaljivat će vam se i ovaj grad Slunj, zahvaljivat će vam se grad Biograd, Vrsar, a zahvaljivat će vam se i mnogi drugi članovi i članice sindikata u Hrvatskoj, jer upravo pokazujete kako se bori za sindikat, kako se bori za kolektivni ugovor i kako se bori za temeljna prava radnika. Ne dajte se, s vama smo i izborit ćemo se, pobijedit ćemo.